kaže ministrica Nina Obuljen Koržinek da nije lako ženama u politici. Meni se pridružila još jedna političarka, to je ministrica poljoprivrede Marija Vučković. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala vam na pozivu. Slažete se s vašom kolegicom da nije ženama lako? Ima li to taj rodni predznak? Pa složit ću se sa kolegicom Obuljen Koržinek da doista ženama u politici nije lako. Mislim, svaki rad očekuje maksimalno, svaki rad, svaka usmjerenost na cilj zahtjeva maksimalnu predanost, a osobito ako želimo nešto postići na javnim ciljevima. Kad govorimo o ženama, ja rijetko upotrebljam riječ kvota, nije mi draga, razumijem da je to nužan mehanizam, ali potvrdit ću riječi svoje kolegice i prijateljice ministrice Obuljen Koržinek. Nije lako, zahtjeva mnogobrojne izazove, zahtjeva donošenje odluka, odricanja od nekih drugih bitnih elemenata života koja su u većem broju slučajeva kod žena specifično. Mislite na obitelj, majčinstvo, privatni život? Pa ja ne volim davati osobne primjere, no evo, nekad ne možete recimo vlastitoj djeci pomoći prilikom odrađivanja školskih obaveza, a to biste sigurno radili malo više. A što je s muškarcem, ministrom, koji isto tako ne može pomoći djeci pri odrađivanju obaveza? Pa bila sam precizna u izričaju pa sam rekla da je još uvijek situacija takva i ne treba se ustručavati reći da je u većem broju slučajeva to vezano za žene. Nije pravilo, ali zato sam se izrazila tako kako sam se izrazila. U većem broju slučajeva. Ne trebamo to skrivati. Da, da. Zašto? Što mislite? Zašto to tako? Evo, recimo, mene često pitaju kako usklađuješ svoj poslovni i privatni život muškarca. To nikad nisam čula da ga netko pita. Dobro, svakako je pitanje zašto, svakako je za zapitati se zašto se to više pita žene, da, zašto se više primjerice gleda kako su žene odjevene u javnom prostoru, no opet ću se vratiti na osobnu situaciju. Ja primjerice volim i neke obaveze koje se češće, i to je tako, vezuju za žene, no često ih ne mogu izvršiti zbog drugih obaveza kojima sam predana. No to je moj izbor, to je izbor žena u politici, mi se njega odričemo, ali nije pogrešno reći da je taj izbor vrlo često izazovan, da zahtjeva neka dodatna odricanja i da ženama u politici nije lako. Dobro. Biste li voljeli onda da se taj trend o kojem sad razgovaramo promijeni ili? Trend sudjelovanja žena u politici se mijenja. Pa on se svakako mijenja. Trend toga da se za žene vežu određene aktivnosti bez obzira koliko uživale ili ne uživale u tom. Treba prepustiti ljudima, treba prepustiti svoje izbore. Trend se svakako mijenja. HDZ ima jasnu politiku prema položaju žena u društvu, prema položaju žena u poduzetništvu. Dakle, jasnu politiku koja doprinosi ostvarivanju pune ravnopravnosti žena i u privatnom i u javnom životu, a ostalo je na čovjeku. U toj jasnoj politici nisu ispunjene te kvote. Izvjesno je da će se plaćati i kazne zbog toga. Kako to komentirate? S jedne strane je jasna politika, s druge strane se plaćaju kazne. Pa evo, ja ću reći, politika je jasna. Naravno, politika je jasna, naravno da bismo voljeli da je veći broj žena na listama, no ti su izazovi više dimenzionalni i liste HDZ-a će biti pobjedničke. A žene koje su na njima su dokazane, borbene i doprinosit će tim pobjedničkim listama. Je li ih naprosto premalo koji se bave politikom? Inzistiram na ovoj temi zato što mislim da je društveno važno, pa vi imate manji bazen iz kojeg onda vadite te izmjene. Pa vidite, da ih je manje i to je sigurno povezano sa izazovima koje žene imaju prilikom ulaska u politički javni život. Onda bi odgovor na vlade i društvo trebali napraviti sve da olakšaju te izazove. Da, čine, zato se trend i mijenja. Ne može se preko noći riješiti. Dobro. Dajte mi recite kako gledate na izjave vaših kolega koje idu u smjeru dobro, nema ih na listama, međutim bit će ih u klubu. Ali ako to malo proanaliziramo, to znači da će onda muškarci koji su na listama otići u vladu, a žene će onda biti u klubu.
Pa evo, što mislite o tome? Ne bih rekla da je baš tako. Najprije Hrvatska demokratska zajednica je na niz važnih, najvažnijih funkcija i u državi i na međunarodnom planu iznjedrila žene koje su svim tim izazovima odgovorile ispravno. Isto tako Hrvatska vlada ima u svojim važnim strateškim resorima žene koje obavljaju čelnu funkciju i ona se toga ne odreče, ne šalje takve poruke, a također i u Hrvatskom parlamentu otprilike broj žena broj žena u parlamentu koji dolazi iz Hrvatske demokratske zajednice dosegne otprilike trećinu. Tu nema nikakvih namjera, niti politike, važnije funkcije ćemo dati muškarcima, manje važne ženama. Naravno da imamo dokaze za to s obzirom na najodgovornije dužnosti koje su žene koje dolaze iz obitelji političke Hrvatske demokratske zajednice obnašale i obnašaju u ovom trenutku. Dakle, mislite da HDZ nije nekako, kad ga u širokom smislu gledate, stranka koja naprosto grupira, privlači više muškaraca? Ja to znam. Ne. Dobro? Ja to znam. Na terenu je drugačije. Ja to ne mislim, nego ja to znam. Da, ali opet od tih pustih žena ih je tako malo na ovim listama. Kao što sam rekla, trend se ne može taj promijeniti preko noći. Ne govorimo mi samo o situaciji u Hrvatskoj. U mnogim zapadnim europskim zemljama, čije standarde volimo spominjati, na njih se pozivati, situacija nije u bitno drukčija. Tu nije riječ o diskriminaciji, riječ je sigurno i o mnoštvu izazovima s kojima se žene susreću, što katkad utječe na njihov angažman sveukupni u politici. Kao što sam rekla, liste su pobjedničke, a žene iz Hrvatske demokratske zajednice koje se radom dokazuju i pronađu svoje mjesto na važnim funkcijama. Dobro, ministrice, što je s mladima? To je isto zanimljiva tema, mladi na listama. Jeste li o tome vodili račun? Pa mi... Mladi mislim do 30 godina, jer trendovi u politici su da sve mlađi i mlađi ljudi, i što mislite o tome, doista su na visokim funkcijama? Što se tiče mladih osoba u politici, opet ću govoriti u ime svoje političke obitelji Hrvatske demokratske zajednice. Mi uvijek imamo vrijedne osobe i osobe iz naše zajednice koje predstavlja mladež, koja predstavlja mlade, koji se naravno ne dokazuju samo svojim mjestima na listama, nego konkretnim javnim politikama usmjerenim na poboljšanje položaja mladih, usmjerenih na kvalitetu obrazovanja i na mnogo toga drugog. Mogu reći, evo nešto reći o mladima u poljoprivredi. Kad smo preuzimali odgovornost za ove naše dužnosti, imali smo mladih poljoprivrednika, otprilike onih koji su nosili gospodarstvo ili bili odgovorne osobe u trgovačkim društvima, oko 18.000, a danas ih imamo 24.000, što s obzirom i na demografske izazove i na izazove koji prate ruralni prostor, nije loše postignuće 30% razlike. Idemo se vratiti na izbore, ali dotaknut ćemo se i resora. Dakle, već tradicionalno u Dalmaciji i Slavoniji HDZ je mogao računati na uspjehe. Idemo sad prvo Dalmaciju, s obzirom da ste vi u desetoj izbornoj jedinici na broju 6, ako se ne varam. Mislite li da će Dalmacija i na ovim izborima honorirati rad HDZ-a? Ili imate neke dileme i sumnje? Nemam baš dilema što se tiče uspjeha listi i u desetoj, ali i u drugim jedinicama koje uključuju dalmatinske jedinice lokalne samouprave i dalmatinske županije. Mi naravno u te izbore idemo s jakim ljudima, sa snažnim ljudima, s dokazanim ljudima koji za sebe imaju konkretna i mjerljiva postignuća. Idemo isto tako i sa popisom ostvarenih projekata, ne samo projekata, nego i reformi, i onda se završavamo s budućnošću. Od njoj posvećujemo i najveći dio ove izborne kampanje s onim što smatramo da je važno za područje i Dalmacije i Hrvatske, 10. izborne jedinice cijele Dalmacije i Hrvatske, a odnosi se i na promet, kulturu, poljoprivredu, ribarstvo, zaštitu resursa, mlade, obrazovanje i mnogo toga drugog. HDZ je primjerice u 10. izbornu jedinicu stavio gospodina Damira Krstičevića na posljednje mjesto, pa valjda kroz preferencijalne glasove se tu kalkulira s njegovim mjestom. Je li to napravljeno da se pošalje određena poruka? Svako mjesto na HDZ-ovoj listi je časno,
svako je mjesto važno i mi smo jedan tim. To je da, što se tiče Damira Krstičevića, on je uvijek javno angažirana osoba i uvijek brine o javnim interesima. Bio on ministar, kao što je bio potpredsjednik vlade i ministar, i puno toga dobrog i značajnog napravio i na položaju vojnika i na materijalnim pravima, isto tako i na obrazovanju te na opremanju Hrvatske vojske. Dakle, onaj ko se bavi javnim politikama i javnim interesima može biti angažiran bez obzira koju ulogu obnašao, tako bar naši ljudi razmišljaju i mi smo svi jako zadovoljni i sretni što je Damir Krstičević na listi za 10. izbornu jedinicu. Ali vjerojatno ste razgovarali, ne znam možete li mi vi reći, ali odakle sad taj povratak u politiku na taj način, s obzirom da se oprostio svojedobno od politike na taj način? Damir Krstičević je dao ostavku na mjesto potpredsjednika vlade i ministra obrane. Damir Krstičević je general Hrvatske vojske i on je uvijek angažiran u provođenju javnih politika, zaštiti interesa, sigurnosnih interesa Republike Hrvatske, zaštiti vojske, ali na mnogo čemu drugome što je važno za cijeli naš kraj i Dalmaciju. Uh-huh. Sad ste doslovno ponovili odgovor koji ste rekli prije dvije minute. Jel znate to? Ne, mislim, pitala sam vas, pa ako mi možete reći, možete, ako ne možete, ne možete. Bio je, dao je ostavku. Dao je ostavku na mjesto ministra, nije nikad prestao Aha, raditi u javnim politikama. Kontinuitet, to mi želite tako reći. Je, tako je, nije nikad prestao baviti se javnim interesima i strateškim ciljevima Republike Hrvatske. Nikad. Uh-huh. To dobro, želim reći. Evo, oprostite ako to nije bilo jasno. Kažem, pa nije meni jasno jer ja sam samo u biti htjela vas pitati, ne znam, kažem jeste li bio adresa za to, ali odakle sad motiv? Bio da je na mnogim način skupovima, bio je sudjelovao je u mnogim bitnim raspravama, cijelo vrijeme obavljao savjetničke uloge u vladi i nikad se nije prestao baviti, sad sam već dosadna. Ne, u redu. Dakle, strateškim za vas ciljevima. Onda to i nije povratak. Tako je. Dobro, sad je jasno što želite reći. Idemo sada na Slavoniju. Što se Slavonije tiče, vi ste već par puta ovdje gostovali, vi ja smo razgovarali kad je bila i svinjska kuga i drugi problemi vezano za poljoprivredu i svinjogojce i tako dalje. Bilo je dosta kritika na vaše politike iz tog dijela Hrvatske. Pa možemo malo o tome. Kad smo sad u kontekstu izbora, mislite li vi da HDZ se tamo mora bojati Domovinskog pokreta, suverenista i svih onih koji su vas itekako žestoko kritizirali svoje dobro? Pa mislim da se danas vide rezultati naše borbe s afričkom svinjskom kugom kao ekonomski najtežom bolesti u sektoru stočarstva danas europskog kontinenta. Mi smo cijelo vrijeme odgovorno provodili savjete i znanstvene i stručne hrvatske veterinarske struke koja je dobra, vrijedna, prepoznata u međunarodnim okvirima i to nekad nije bilo lako, a isto tako cijelo smo vrijeme pružali ekonomsku pomoć koja je obuhvaćala sve segmente svinjogojstva pa čak i šire. Mi smo bolest stavili pod kontrolu, ona nije iskorijenjena, ona je još uvijek tu. Odgovorno provodimo akcijski plan te podižemo ekonomski sektor. Cijelo vrijeme komuniciramo, snažno smo pomogli osobito male proizvođače jer je to važno za taj ruralni prostor, no isto tako pružali smo i pružamo pomoć baš svim dijelovima lanca, počevši od primarne poljoprivrede preko prerade, a evo već su u tijeku i pripreme za obnovu farmi koje su tijekom širenja bolesti stradale. Znači mislite da to neće biti ovaj put politička bitka za Slavoniju? Naprotiv, ja mislim da to ogroman broj ljudi u Slavoniji vide. Mogu se samo pitati što bi bilo da su neki drugi ljudi koji bi kalkulirali u tako jednoj važnoj u tako jednoj važnoj aktivnosti, u tako jednoj borbi, što bi se dogodilo i znam da je ogroman broj ljudi u Slavoniji toga svjestan te da će to ih honorirati. Dobro. To je moje mišljenje. Sad kad vratimo film, bili ste išta promijenili u vašoj komunikaciji, je li bilo dovoljno da se pozivate na znanstvena istraživanja i sugestije i naputke? Što jest točno, doista su znanstvenici govorili to što treba, međutim, je li to u tom trenutku ljudima koji od toga žive sad s protekom vremena bilo dovoljno?
Nisam se ja samo pozivala na znanstvene savjete, ja sam se pozivala. Ali to je bio ipak temelj cijele komunikacije. Temelj cijele komunikacije bili su i stalni odlasci na teren i proučavanje što koga muči, upoznavanje različitih sudbina, različitih poteškoća, ne odustajanje od onoga što je jednostavno nesporno, bez čega ne možemo staviti bolest pod kontrolu. Radili smo baš sve što smo trebali raditi. Surađivali s proizvođačima, sastajali se sa različitim sektorskim komorima, udruženjima, sa svim predstavnicima saveza. Tu su bili problemi koje su različite županije dijelile, koje su dijelili različiti proizvođači, no postojali su i specifični. Mi smo nastojali baš dati odgovor na svaki problem i mi smo prepoznati kao specifični u tom smislu i na razini Europske unije. Kad govorimo o ovoj ekonomsko-socijalnoj strani tog problema. Uh-huh. Druga je stvar što, nemojte se sad ljutiti, što naravno ne može se to ni medijski sve popratiti što smo mi radili i na prevenciji bolesti i na edukaciji. Uvijek dođe u fokus onda kad se pojavi. To je tako i u drugim područjima. I ja razumijem da se ne može sve pratiti, no mi smo bili stalno na terenu, mi smo komunicirali sa svim skupinama i mi smo neprestano održavali sastanke, neprestano donosili ili mijenjali naše mjere ovisno o situaciji. Dakle, naša aktivnost se ne može svesti isključivo na prenošenje znanstvenih savjeta. Ja nisam to tako ni formulirala, rekla sam da se temeljila komunikacija ipak naravno na nekakvim znanstvenim informacijama, a onda sjećate se s terena dolazilo, problematizirale su se i te znanstvene informacije. Zato je to bio naglasak na tome. Ali pa da li su se mogli bolje komunicirati znanstveni savjeti? Pa u nekoj fazi su se uključili i direktni predstavnici veterinarske struke od početka, pa i veterinarske znanosti, ali smo i mi dali i veći značaj angažman tijekom vremena i putem direktnog angažmana i vlade i predsjednika vlade, tako da su njihove riječi sigurno dopirali čvršće i jasnije kroz javnost. Uh-huh. Kažem, vi i ja smo razgovarali par puta o cijeloj toj situaciji. Rekli ste mi tad, niste htjeli reći naravno imenom i prezimenom, da je iza onih prosvjeda i širenja kuge, sjećate se, koliko sam vas ja shvatila, vi slobodno sad možete to problematizirati, stajala je određena politička igra ili kalkulacija. Zar ne? To je išlo u tom smjeru. Je li to bila nekakva priprema da se oslabi vas kao ministricu i HDZ sad u Slavoniji, a naravno sve ovo sad gledamo u ovom predizbernom paketu? Ponovit ću, dakle, svoje riječi da neke političke opcije nisu pokazale blago rečeno zrelost. Dakle, kod takvih ugroza, a afrička svinjska kuga je ekonomska, ozbiljna ekonomska ugroza, ne može se kalkulirati sa sitnim političkim interesima. I neke stranke u tom trenutku su doista nastojale i ugrabiti kakav nepotreban poen, širili su dezinformacije i doista su opterećivali efikasnost naše borbe protiv afričke svinjske kuge. No, mi smo to riješili. Dobro. Za kraj, nije manje važno, pšenice i cijene hrane, ljude to doista najviše mori, inflacija je tolika kolika jest, međutim, kad izdvojite hranu, idete li vi u trgovinu osobno? Jesam, naravno. Pa onda vidite cijene hrane, zar ne? Dobro. Pšenica, s jedne strane, najjeftinija ikad. Neki dan sam gledala izvješće FAO agencije, UN-ove agencije, dakle, za hranu sa sjedištem u Rimu. Cijene hrane su pa dosta jeftine što se tiče i sirovina i hrane. Da, pa treba reći. Međutim, u Hrvatskoj, kao da Hrvatska je jedan bubble kojeg se to ništa ne dotiče i mi doista tu hranu plaćamo i do 100 ili 120 ili 150% više. Zato sam se pitala, idete li u trgovinu ili to ne? Da, naravno da idem u trgovinu. Opet ću ponoviti da je vlada različitim mjerama nastojala i uspjela u tome ublažiti udar svih ovih poremećaja i inflacije na životni standard i kupovnu moć hrvatskih građana. S obzirom na razinu osobne potrošnje i tijekove, te su naše mjere, a koje su svim ovim krizama ovih proteklih godina vrijedne preko 7 milijardi 700 milijuna eura, odnose se i na ublažavanje
ublažavanje inflacije u energetici, u troškovima hrane koji zauzimaju značajan dio naših dohodaka. Da, mislim, to je primarna potreba, to svima treba. Tako je. I Hrvati troše značajan udio svojih dohodaka na hranu. Kako se to dogodilo? Probajte nam objasniti. Dakle, inflacija se usporava. Ona se usporava. Ne može se danas čvrsto planirati, no mi očekujemo da će se, kao što i sve drugo stavljeno pod kontrolu, s obzirom na tijekove, da će inflacija u narednom razdoblju pasti na prihvatljive razine. Trend nam govori, znači da će trendna, se i dalje rasti, pa ciljana, ali manje. Ciljana inflacija je primjerice stopa od 2%. I to ide, mi to vidimo posljednjih mjeseci, u takvom smjeru. Što se tiče cijena žitarica, njihov nagli rast je bio svojevrstan poremećaj, a isto tako njihov nagli pad je pogodio pri proizvođače. Recimo, to će se manifestirati u vrijednosti poljoprivredne proizvodnje za 2023. godinu, jer kod nas žitarice imaju ogrom udio u vrijednosti poljoprivredne proizvodnje, a cijene su pale u 2023. godini prosječno, ja mislim, oko 43%. Najviše pšenice i kukuruz, koje imamo najviše, i to će primjerice utjecati na vrijednost poljoprivredne proizvodnje negativno, iako količine nisu padale, a stočarstvo je raslo. Što se tiče inflacije na razini potrošnje, kao što je rast cijena najprije evidentiran bio kod sirovina, pa je bio rast faovog indeksa, prebacio se u sredinu lanca da bi u konačnici došao do potrošnje, do ovog posljednjeg indeksa, tako vjerojatno treba neko vrijeme da se pad manifestira isto tako i u potrošačkim cijenama. Pa mi to očekujemo, ali vidimo da se usporava i mi to očekujemo. Hrvatska nije na vrhu po razini cijena. Da, ali evo, ja samo da objasnim onima koji nas gledaju, usporavanje inflacije znači da cijene i dalje rastu, samo sporije, to je točno. Tako je. Ali doista je fascinantno gledati, i evo, to je moje pitanje za kraj, samo da probate pojasniti. Dakle, imamo te sirovine koje su trenutačno jeftine, u redu, kažete vi, treba neko vrijeme da građani to osjeti. S druge strane, kažem, odvajam tu hranu od opće stope inflacije zato što je primarna potreba i zato što je doista jako skupa. Dakle, mi jesmo u situaciji u kojoj ljudi nabavljaju u Italiji ili u Sloveniji jer je naprosto jeftinije, a plaće su im veće. I uredit će tržište. Dakle, u onom trenutku kad trgovački lanci više ne budu imali dovoljnu potražnju, past će i cijene. Dakle, to će uz mjere vlade koje kontroliraju dio cijena, dio artikala vrlo bitan za hrvatske potrošače i za standard, sve ostalo će učiniti tržište. Dakle, tržište će u jednom trenutku regulirati samo sve. Tržište će to najbolje regulirati, a vlada će biti tu, naravno, za održavanje standarda. Ova vlada, kao što je bila i dosad. Dobro. Ministrice Vučković, vama hvala na vašem vremenu, hvala na današnjem gostovanju.